Pozdrav svima, ovdje Tarik. Danas ću snimati svoj prvi video, to jest vlog na mom kanalu. Tu je sa mnom Adelisa, moja rodica, došao sam joj na rođendan. Ovo je znači prvi video na mom kanalu. Stvarno ne znam šta da pričam. Bacite like na video, subscribeujte se, unlajkujte, komentarite šta sve radi kod vas i... Generalni sponsor kod Skype-ova. Generalni sponsor, znači generalni sponsor. Coca-Cola. Skype-ula, ajde, ne je vezi. Mi će nema ho-ho-ho. Evo, da vidite. Malo je pupjeno ovdje, moje rodice, sve ovdje. On neki čips. Moja fotelja, ovo samo ja sjedim. Ovo samo ja ležim i sjedim. A na fotelji samo ja sjedim. A ja samo ovdje ležim. To bilo to za ovaj klip. Subscribeujte se, bacite like. Eto.